Stočarstvo je u Vukovarsko-sremskoj županiji na iznimno klimavim nogama, što zbog domaće, što zbog inozemne poljoprivredne politike. Prvo što smo sad u Zajedničkoj uniji sa ostalim evropskim zemljama, gdje je evropska poljoprivredna politika već dugo godine pružila im potpore, mi smo, nažalost, zadnji ušli nakon rata i tranzicije, nakon dvojbene privatizacije. Ne znam čovjek što bi rekao. Dakle, plištu je veliko opterećenje tržišta. Dakle, konkurentniji su proizvodi i po cijeni, neću reći po kvaliteti, ali po cijeni svakako, kako skromno živimo ili kako je gospodarska moć hrvatskih potrošača prilično mala. Dakle, odlučio sam da kupujem ono što je jeftinije, bez obzira na kakvoću. S druge strane, nemoguće staviti bilo koje barijere da nekima zabranimo, drugima omogućimo, ali evo zato i inicijative oko novih prijedloga zakona u smislu dostupnosti hrvatskih proizvoda na policama velikih tržnih marketa ili zakon o zabrani nepoštene trgovačke prakse mogu pridonijeti da bi naši proizvodi da bili konkurentni ili dostupni hrvatskom čovjeku. Na tome treba raditi. Za opstanak stočarske proizvodnje u ovim krajevima mogao bi biti presudan uzgoj crne slavonske svinje. Imamo dovoljno velik broj malih gospodarstva koje traže svoj izlaz u poljoprivredi. Uzgojem svinje koja nije zahtjevna ni u gospodarskom, pa ni u okolišnom, pa ni u hranidbenom smislu, je primjerena stvar za male, ali i manje obrazovane seljake. I uvjeren sam da posjed od 10 hektara takvih je u izobilju, sa nekih osnovnim stadom od 10 krmača, dakle i brojem tovljenika kroz godinu 50-100, može osigurati primjeren prihod seljačkog gospodarstva. S druge strane, opet imamo primjerno velik broj površina koje nisu intenzivno poljoprivredne proizvodnje. Dakle, ne bi trebalo biti problema gdje ih držati da bi oni zadovoljili svoje potrebe, odnosno da ne budu okolišno incidentne, jer svaka druga farma vrlo uskoro će biti pod udarom nitratne direktive ili nekih drugih investicija koje opterećuju već teško stanje u gospodarstvu. Slon sam reći da će broj uzgajivača crne slavonske svinje i drugih autohtonih pasmina, dakle i drugih životinja, nešto rasti, ne mogu to reći značajno, ali sad ih imamo jako malo. Prema tome, svaki rast od 50-100 novih proizvodnja jače dvostruki rast. Na tome uvjeren sam da će to ići tako. Osim toga i tržište izvanredno reagira na te proizvode. S druge strane, već polako snaženje imidža za drugačiji pristup hrani i dakle, drugačijem načinu života, življenja, pruža mogućnost da se imamo razloga nadati i vjerovati da perspektive za to postoje. Pavo Barić uzgojem crne slavonske svinje počeo se baviti sasvim slučajno, no sve mu je presudilo promatranje ponude u okolnim zemljama. Hodajući po Europi, po cijeloj Europi sve sam obišao i uvijek sam nailazio u restoranima na hranu domaća, koja iz domaće uzgoja ili nešto. I tako sam došao na ideju prije 10 godina da vratim crnu slavonsku svinju, pokušam uživjeti, jel? Da je to nešto što mi imamo i jedino čime se možemo boriti na europskom tržištu. A evo, to je bilo dosta težak put da dođemo do ovoga da se počne raspravljati o tome. Posljednjih nekoliko godina ovaj proizvođač radi iskorak u proizvodnji, pravi pršut od crne slavonske svinje, a suši ga u Imotskom. To je dosta dobro i prihvaćeno na tržištu i ova cijela, recimo, bijela slanina i taki kulin. Znači, sve ima budućnost, evo, samo trebamo ustrajati u tome. Uzgajivačima crne slavonske svinje najveći je problem nedostatak adekvatnih površina za uzgoj. Ta svinja želi slobodu. I mi imamo tolike hrvatske šume koje su neiskorištene, rubni dijelovi šuma. Ne tražimo mi uzgajivači cijele šume da svinje lutaju po tim šumama bez kontrole ili nečega. Mi tražimo rubne dijelove šume da se to odredi onim šumama koje su dosta stare, u kojim nima nikakvih zabrana, da se to dozvoli uz kontrolu, uz neke pokretne ograde, da ta svinja može slobodno ići na pašu, ispašu u te šume, da bi dobili još kvalitetniji proizvod koji bi bio još više cijenjen u svijetu. Obitelj Barić trenutno proizvodi maksimalne količine obzirom na raspoložive kapacitete, no smatraju kako je tržište spremno za puno veću količinu finalnog proizvoda. A mi smo negdje sad između 400 i 500 komada, sve ukupno, od malih do velikih, ne znam, od svih tih kategorija. I mi smo prošlu godinu negdje proizvodili oko 100 pršuta, ali to nam je želja da evo i ljudi koji će danas doći tu, da se pokaže da ima ljudi koji imaju u Slavoniji, koji imaju interesa uzgajati crnu slavonsku svinju i da možemo dosta toga proizvesti za hrvatsko i za europsko i svjetsko tržište. Uzgajivači crne slavonske svinje uvjeravaju nas kako je njihov princip proizvodnje daleko zdraviji od proizvodnje konvencionalnih vrsta svinja. Slušajući evo sve do sada od same masti, jel, koja je kvalitetnija i zdravija od ove dosadašnje, tu svinju na slobodnom uzgajamo
od godinu i pol do dvije dana gdje ih ne hranimo koncentratima, nema antibiotika, nema liječenja, to je strava životinja kojoj nije potrebno da svaki dan jede antibiotike da bi preživjela. Znači, ova svinja ne liječi se, živi na slobodi, bez koncentrata, i to je već puno u odnosu na ove sve druge. Ostaje vidjeti koliki će se broj stočara u konačnici odlučiti za uzgoj crne slavonske svinje, te hoće li ta promjena dovesti do pozitivnih pomaka.